Ako se osjećate jako tužno, depresivno, imate neka teška osjećanja sa kojima ne znate šta da radite, ovako ćete postići da se osjećate bolje. Sedite sami sa sobom i prihvatite, povežite se sa tim osjećajem i prihvatite da je taj osjećaj sada tu. Neće biti tu čitavog vašeg života, možda ni za nedelju dana. Sada je tu i to je u redu. Prihvatite da se tako osjećate u ovom momentu. Sljedeći korak je pričajte tom osjećaju nešto što će vam pomoći da se osjećate malo bolje. Kao da pričate detetu koje se upravo tako osjeća. Kažite sebi ili tom osjećaju nešto što će vam polako pomoći da se osjećate malo bolje i malo bolje i malo bolje. Probajte ovo i vidjet ćete da radi.